Nalazimo se u Knešpolju na području grada Širokog Brijega, točnije u industrijskoj zoni Knešpolje. Ovo ispred mene je standardni prizor skoro svake godine, nelegalno odlagalište guma i uvijek se mora naći kreten neki koji će se ovo zapaliti. Gledajte ovo kako šiklja. Gledajte, lagani vjetar je još krenuo. Teško da će ovo moći lako ugasiti. Tko je ovo napravio, stvarno prebolesno. Okolo je sve već spaljeno. Miris spaljeni guma dočarat se ne može. Već se neke detonacije unutra čuju. Možete i čuti. Dečki, završili ste sa prvom turom zalijevanja, vode je nestalo, ovdje je ovo teško ugasiti, kakva je situacija, gdje ste sad krenuli? Evo sad idemo na toči dalje vodu, druga ekipa polazi drugim vozlom prema vamo, probat ćemo što prije to ugasiti ako prevelika je količina guma. Kada je došlo do zapaljenja ovih guma? Sad, jutro smo na smjeni, znači oko 11 sati dobili poziv. Da gori ona, izišli smo odmah. Ovo nije prvi put na ovom mjestu da gori. Redovno gori ovdje. Znači svake godine minimalno jedno. Da li je ikad itko prijavljen za ovakav ekocid? Kao nepoznati počinitelj je prijavljen. Policija je malo prije dolazila tu. On kako ide kod njih procedura. Da ona nepoznata osoba, ne znam kako to ide njihovo. Znači policija je obavila... Sad dalje, policija je odradila taj dio, sad dalje kako ide policija. Dobro, dečki, ništa, hvala vam, nastavite dalje po vodu, vidimo se. Evo, počeo je vjetar puhat, počeo je nosit na okolne grane. Ako na ovaj način neko želi čestitati gradu Širokog Brijega njegov dan, e onda stvarno napravio čestitku koju će pamtit ne samo on, nego svi građani jako dug period. Evo ga, scena koji iz Bangladeša. Gledajte ovaj prizor. Ovdje su brojni mještani koji jednostavno ne mogu se načudit kakvi sve luđaka ima u našem Širokom Brijegu. Gospodine, kako vi gledate na ovo sve? Fino. Ovo je naša ljepota. Inače, nije ovo prvi put da je došlo do ovako zapaljenja ovih guma na ovakvim nelegalnim odlagalištima. I odavljen Crnašnicu pije, mate. Znači, odavlje ide voda u Crnašnicu. O tome smo već radili mnoge priče. Neka Miro dođe pa nek ovo vidi pa da nam još produži vodovod malo. Evo, nadam se da će gradonačelnik čuti vaš vapaj i da će ubrzat neke stvari. Evo, gradonačelniče, možete i vi gledati ovdje šta se dešava. Znači, ovo je u mjestu Knešpolje na području grada kojeg ste vi gradonačelnik. Dok čekamo vatrogasce i njihovo drugo vozilo, gledamo kako okolne grane gore jednostavno nestaju u ovoj buktin. Gledajte u buktin. Znači, nama ne treba korona kada imamo ovakve bisere u Širokom Brijegu. Pa korona je, ja to
Evo, kao što jedan mještanin kaže, pomrijet ćemo mi od drugih bolesti, a ne od korone. Kao na primjer ovo što sad gledate, ovo se vraća u Široki Brijeg. Dole među 20.000 stanovnika koji će udisati ovaj zrak. Danas procesija kroz grad, a sutra blagdan Velike Gospe i dana grada Širokog Brijega. Evo druge ekipe, jedan su puževim korakom, ali ipak dečki dolaze.